παράδοξα. Ja sam ti otac. I kada nam život... Sine. Da novu priliku. Ne smiješ se razoliti. Otkrio sam koje radi uskrs. Može li sva nepravda... Da. ...biti ispravljena? Lara ti je rodila sina. Od uvijek sam znao da još neko stoji za svega ovo. Naš! Larin izbor. Od ponedjeljka do petka u 18.15 na Novoj TV.